Snježana i Ružica. U jednoj kućici živjele su dvije sestre. One su rano ostale bez roditelja. Starija se zvala Snježana, a mlađa se zvala Ružica. Jedne večeri neko je pokucao na vrata. Bio je to veliki medvjed, koji je drhtao od hladnoće i molio djevojčice da ga puste unutra. Iako su se jako uplašile kad su ugledale medvjeda, djevojčice su se ipak sažalile i pustile ga u kuću. Dani su prolazili. Zajedno su živjeli medvjed i djevojčice i jako su se sprijateljili. Jednog dana Snježana je srela patuljka koga je riba uhvatila za bradu. Sažalila se na njega i nožicama mu osjekla bradu i tako ga uspjela osloboditi. Patuljak se međutim jako naljutio. I Ružica je tog dana srela patuljka. Ovog puta brada mu se saplela o panj. Pritrčala mu je u pomoć i odsjekla malo brade. I ovog puta patuljak se jako naljutio. Jednom, dok su djevojčice šetale šumom, ugledale su patuljka kako skriva neko blago. Shvativši da su ga sestre primijetile, patuljak je pojurio za njima prijeteći batinom. Sve je to vidio i čuo medvjed koji je odmah skočio u pomoć svojim prijateljicama. Tako je istukao patuljka da je ovaj pao na koljena, moleći za oproštaj zbog svoje opake naravi. Odjednom se ispod medvjeđeg krzna pomoli princ, koga je patuljak začario i koji se mogao osloboditi čini samo ako se patuljak pokaje i ispriča. Presretan, princ pozove Snježanu i Ružicu da dođu živjeti kod njegovih roditelja, kralja i kraljice, u prekrasni kraljevski zamak.